Pa evo, mi smo zapravo cijeli festival bili. Svaki dan je bila jedna dramska radionica i naša predstava Ćelava pjevačica. Najveći izazov je bio ti mladi ljudi koji su prolazili ovuda i onda postajali dio te dramske radionice. To je nekako bilo najzanimljivije. Što se tiče predstave koju smo igrali, to isto bio veliki izazov nakon scene HNK preći u jedan prostor koji nije nikako kazališni. I evo, napraviti dobru predstavu. Dan danas mi ljudi znaju reći da je to bila jedna od boljih izvedbi. Pa evo, ja se sjećam kad sam bio dijete, moj kvart je bio puno življi. Ja sam tamo kod tvornice kruha bivše i bivše mljekare i svih tih bivših tvornica. I znalo se biti po 50. I mi smo radili i predstave i igrali nogomet i radili kućice i bilo je tu umjetnosti. Bilo je nekih stvari koje su me zapravo oblikovale i koje su utjecale na mene, tako da svi mi dolazimo iz nekog kvarta i sve naše ideje i sve ono što mi jesmo zapravo vučemo iz djetinjstva. Svakako da je ovo hvale vrijedno da se jedan ovakav divan, krasan prostor poput ovog koji je inspirativan oživi i da postane umjetnost. To je divna ideja. I zanimljivo je vidjeti to u nekom novom svjetlu i veselim se tom novom objektu. I naravno da mogu vidjeti puno mladih ljudi. Vidim to kao košnicu. Imamo zapravo jaku scenu, mislim, i glumce, i plesače, i pjevače. I bit će zanimljivo vidjeti sve na jednom mjestu. Život.